Zdravi i veseli bili po našem starom pozdravu. Danas imamo jednu vrlo zanimljivu priču. A s takvom pričom bi se volili podičiti mnogi puno poznatiji pomorski krajevi od Brača. Govorit ću o jedrenjaku Kolonija, koji je 1874. godine preplovio od Trsta do Montevidea na čelu i pod vodstvom svog kapetana i vlasnika broda Petra Hržića iz Povalja na Braču. Za ponos je, i ne samo bračkog, nego i hrvatskog pomorstva, što se Petar rodio 13. prosinca 1837. u Polma kao sin Mihovila i Katarine među pet braće, svih pet pomoraca i ribara. A odlučio je biti prvi Hrvat koji je preplovio Atlantik na vlastitom jedrenjaku tipa loger, kakvi su plovili inače uzduž Sredozemlja, Mediterana, a to je bilo, nosivosti su ti brodovi bili oko 200 tona. A imali su od 5 do 6 članova posade i dva velika jarbula i jedan pomoćni. Naš je narod prozvao ovdje u Dalmaciji Trabakuli. Prodao je svoj stari brod i sa svojom ušteđevinom i kreditom od pomorske trgovačke kuće u Dženovi naručio je novi brod u Malom Lošinju, vrlo lijepoga izgleda i sa vrlo dobrim plovidbenim sposobnostima. Imao je 168 tona, bio je dug 31,5 metar, a 67 metara. Nazvao ga je u ono doba Kolonija, a međutim jedra su njegova bila, jarboli, tako i konopi napravljeni, da on mogao ići, kako naš narod kaže, na orcu. To znači mogao je ploviti čak i uz vjetar u određenom situacijama, kad mu je vjetar bio sprijeda, a on je imao taj pravac. Građa broda bila je vrlo kvalitetna, je bio građen za prelaz preko oceana po velikim nevremenima i olujama, a on sam je nadgledao gradnju. U Trstu, tada glavnoj luci Austrijske carevine, dobije sve potrebne međunarodne dokumente za sva svjetska područja gdje god je Austrija imala odnose sa tim ljudima i u svim morima i oceanima. Brod je svojim jedrima mogao ploviti, rekao sam, na orcu, to je uz vjetar, i mora imati vrlo vještu posadu. A naročito su to morali biti mladi ljudi koji se mogu penjati po jarbolju. Napunio je sve svoje zalihe, dvopeka, slane ribe, sušeno meso, dovoljno vode. Čak su imali i takozvanu kapuneru. To je jedan predio broda gdje su držali živinu, kokoš i perad, kako bi imali i svježe meso na moru. Dakle, potrebna navigacijska sredstva je nabavio, jer je trebalo imati sva ta čuda za plovidbu preko oceana. Čak su morali nabaviti i naoružanje za borbu protiv gusara ako se dogodi kakav napad. Petar je tada imao 37 godina, a svi članovi posadi bili su dosta, dosta mlađi od njega. Krenuo je iz Trsta u srpnju 1874. godine. Put do Gibraltara preplovili su za 28 dana i jedrili su po vrlo nepovoljnom vremenu uz vjetar, i to je bilo dobro iskustvo za doći do oceana. Dok su sljedeće dvije trećine puta, dakle preko oceana, plovili kroz brojne oluje, imali su velike nedaće na moru, uragane. Najgore su im bile mrtve bonace kada se nema ni vjetra, a morska struja ih vrati daleko nazad od pravca u kojem plove. Najviše su se borili da sačuvaju brod, jer uz oštećenja trebalo je neprekidno vršiti popravke na moru. A to je bez dobre posade nemoguće. Oni su se držali one stare naše dalmatinske i otočke poslovice. Kaže da nikada ne smiješ izdati brod, jer onda ni on neće izdati tebe. Nakon dugih 92 dana plovidbe, oni su uplovili
u siječnju 1875. godine u luku Montevideo. Tamo je Petar, našavši se sa mnogim našim braćanima, prodao brod i ostao raditi na lučkim i pomorskim poslovima u Argentini, posebno u Buenos Airesu. Vratio je sve dugove koje je digao u Europi, naravno, od prodanog broda i želio se ponovo vratiti, jer je u vrlo kratkom vremenu stekao dovoljno novaca, dovoljno ušteđevine i bogatstva, da je htio opet napraviti novi brod, još veći, opet u Lošinju, kako bi išao onda cijeli život provesti po morima i oceanima, ploveći i trgujući. Međutim, nije uspio u tome, jer se razbolio i vrlo mlad umro 1886. dakle u 49. godini života. Tako se eto ugasio jedan život malo poznatog bračkog pomorskog pustolova, koji je vjerojatno prvi Hrvat koji je na svom vlastitom jedrenjaku preplovio Atlantik. Neke legende kažu da su Bračani bili na prvom brodu Dubrovačke republike, koji se prije nekoliko stoljeća, dakle mnogo godina ranije, nasukao na području velikih jezera u Sjevernoj Americi. Tamo su morali zauvijek ostati, jer nisu mogli popraviti brod, pa su se izmiješali sa nekim indijanskim plemenima. Tako se dogodilo da je to pleme, nazvano Kroati, jer su sve bili Hrvati među njima, pa je priča da je jedan Bračanin koji je bio među njima na kraju postao poglavica tog indijanskog plemena. Dakle, to su priče i legende, ko znam, naši su ljudi navigali od pamtivijeka. Međutim, uspomena na ovog našeg Povljanina, Petra Hržića, prvog Hrvata koji je svojim brodom prešao od Europe i Južne Amerike, ne bi se smjela zaboraviti. A svi koji o ovom putovanju žele znati detaljne podatke i pratiti cijelo putovanje kako je teklo, mogu naći opis u Bračkom zborniku broj 20, kojeg je zapisao rođak od Petra Hržića, Ivan Hržić. Dakle, svi možete pročitati detalje iz ovoga prvog putovanja našeg čovjeka preko Atlantika. Hvala lijepa i živli.